Ne znam koji je to spis čitao odvjetniče. Dakle, ja sam jučer iskomunicirao, po meni je davati izjave bez uvida u nešto što se dogodilo. Ja to sebi ne bi dopustio, ali dopuštam da može govoriti u javnom prostoru tko što misli da treba reći. Što se tiče policijskog sustava, dakle, mi smo jučer, ja sam bio osobno u Daruvaru, upravo zbog toga što se otvorena su neka pitanja u javnosti, policija je na to imala svoja izvješća koja govore da u tom događaju od prije mjesec dana nigdje nije bilo govora o korištenju pištolja. Unatoč tome, ja sam zamolio, naložio, glavni ravnatelj policije poslao stručni tim koji će sad, koji je već danas u Daruvaru i koji će taj spis i taj predmet analizirati od samoga početka. Dakle, ono što je u interesu javnosti, to će se istražiti, kao što je s druge strane u interesu i javnosti, sustava i oštećenih obitelji poginulih koji do prilikom izražava sućut, uključujući i želju za brzi oporavak svima koji su još uvijek pod medicinskom skrbi, da se ovaj slučaj koji je s kojim se kriminalističko istraživanje, s kojim je se krenulo jučer, 12 minuta nakon počinjenja tog stravičnog zločina, policijski službenici su uhitili osobu koja se dovodi u vezu, dakle, osumnjičenika. On je danas ispitan u policijskoj upravi, priveden je pritvorskom nadzoru i postupak ide svojim tijekom. Da li ovo odgovornost policije ili nekakvih grešaka u koracima, je li vi ih do sad vidite ili ne? Ja ne znam, dakle, otišao je stručni tim koji će istražiti sve ono što se otvorilo u javnom prostoru. Policija je napravila i postupala prema svemu onome što je nama, meni, ako hoćete, jučer bilo prezentirano od strane policijskih službenika i policijske uprave, bilogorske i policijske postaje Daruvarske. To je da je policija u tom slučaju nastupala i postupala u skladu sa zakonom i vidjet ćemo što će biti nalaz kao stručno.